Hvala vam lijepo gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, zastupnice i zastupnici, gospodine državni tajniče. Govoreći evo o ovoj zakonskoj regulativi moramo doista pomno analizirati proteklo financijsko razdoblje jer ovaj zakon će nam donijeti institucionalni okvir za korištenje sredstava EU za razdoblje od 2021. do 2027. godine u kojem ćemo imati na raspolaganju 24,5 milijardi eura. Ako tome dodamo još onaj novac iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, to je gotovo 30 milijardi eura u desetogodišnjem razdoblju. I ne može nam biti svejedno na koji način će ta sredstva biti usmjerena, hoće li ona stići u prave ruke i na kraju krajeva hoćemo li ih uspjeti i utrošiti. Zato dosadašnja iskustva jesu vrijedna i analize koje se rade mislim da će biti dobar smjerokaz kako se postaviti u sljedećem razdoblju, kakvi su naši kapaciteti institucionalnog okvira za korištenje europskih fondova i koje aktivnosti moramo definirati kako bi u tom sljedećem razdoblju bili još snažnije i pametnije koristili financijska sredstva. U tom smislu će se izraditi plan jačanja kapaciteta za korištenje europskih fondova, a ono na što bih se ja posebno željela referirati jest pitanje sektora poljoprivrede i ruralnog razvoja, gdje naravno i dalje Ministarstvo poljoprivrede ostaje upravljačko tijelo i isto se odnosi i na one aktivnosti koje su bile u nadležnosti Agencije za poljoprivredu i ruralni razvoj, oni i dalje ostaju u nadležnosti te agencije. Ono što mislim da je važno istaknuti jest doista dobar rezultat kojeg smo imali prilike čuti kada smo ovdje raspravljali o korištenju fondova EU, gdje je vidljivo da u razdoblju od 2014. do 2020. putem ukupno 21 mjere ruralnog razvoja je izvršeno sufinanciranje u primarnu poljoprivrednu proizvodnju, poljoprivredno-prehrambeni i šumarski sektor, ekološku održivost i dobrobit ruralnih područja i da je za to ugovoren ukupni iznos od 96%, a natječaj je raspisano čak za preko 100%. Financijski to znači u stvari 17,3 milijarde kuna, od čega je isplaćeno 13,1 milijarda kuna, odnosno 73% ukupnih sredstava iz programa ruralnog razvoja. Samo tijekom 2020. godine ugovoreno je preko 15.000 projekata, korisnicima je stavljeno na raspolaganje 1,8 milijardi kuna kroz 24 natječaja, a isplaćeno je više od 3,1 milijardu kuna. E sad, mi u korištenju tih sredstava imamo različita iskustva, već smo i u prijašnjim raspravama upozoravali kako je važno u stvari ta iskustva ugraditi u buduće razdoblje, jer se pokazalo da neke mjere ruralnog razvoja koje smo birali nisu bile baš najsretnije odabrane, da vrijeme kada smo ih odlučili koristiti je možda bilo prekasno, da je administracija bila previše zahtjevna i da se zbog toga dogodilo da naprosto neke mjere kasne u svom korištenju. Ali također se kroz raspravu vidio i problem predfinanciranja. I to sad posebno dolazi do izražaja u segmentu koji se odnosi na mjeru 5.2.1. To je mjera za obnovu poljoprivrednih gospodarstava, gdje bih ja apelirala da se razmotre modeli kako našim poljoprivrednicima kojima su stradala gospodarstva, posebno sad u potresu, ali i u drugim elementarnim nepogodama, izaći u susret i omogućiti im jednostavniji pristup tim sredstvima, ali ne tražiti od njih da sami ulažu financijska sredstva. Jer ako je netko u potresu ostao bez svoje farme, ako mu je njegov fond domaćih životinja uništen, onda je teško očekivati da ta osoba, taj poljoprivrednik ima dostatni financijski kapacitet. U tom smislu bih ja apelirala, evo i tu molim nekako i ministarstvo da promisli da li možemo uključiti jedan model predfinanciranja gdje bi se poljoprivrednicima pomoglo da imaju ta inicijalna sredstva da provedu projekt, a onda kad se taj novac vrati iz europskih fondova, odnosno iz mjera ruralnog razvoja, da se potom refundira državi ili
nekoj agenciji koja bi tu posredovala. Čini mi se to važnim jer evo u sljedećem razdoblju imamo 5 milijardi eura na raspolaganju i želimo doista da one posluže razvoju i produktivnosti hrvatske poljoprivrede i očuvanju hrvatskog sela. Hvala lijepo.